emisija Svjetlo riječi. Vjera, društvo, kultura. Svjetlo riječi. Emisiju uređuje i vodi Ivana Pekušić. Dragi slušatelji, pozdravljam vas na početku ovotjednog izdanja emisije Svjetlo riječi. Hello, bonjour, hola, ni hao, ciao, vitam, hej, namaste, kamo šta, ahoj, privit, djegoeč, konnichiwa, bonaziwa, sawadi, sin ciao. Koje strane jezike ste uspjeli prepoznati dok smo vas pozdravljali? Zar ne bi bilo odlično kada bismo mogli razumjeti većinu? Dobro, možda nismo svi jednako ambiciozni kada je poznavanje stranih jezika u pitanju, ali svakako nije loše podsjetiti se na to zašto je učenje različitih jezika korisno. Osim što je zanimljiv hobi kojim vježbamo naš mozak, vrijedan je alat za snalaženje u višejezičnom svijetu. Kaže se da su strani jezici prozor u svijet jer nam njihovo poznavanje pomaže stvoriti nove poslovne prilike, obogatiti društveni život, proširiti prostor i područja našeg djelovanja i omogućiti bolje razumijevanje kulture zemlje čiji jezik učimo. Jasno je da učenje stranih jezika ima prednosti, ali ako vas zanima odakle početi i na koji način učiti strane jezike, poslušajte razgovor s našom današnjom gošćom koji slijedi u narednim minutama. Gost emisije. Naša današnja gošća je Mirnesa Đinović, menadžerica škole stranih jezika Poliglot u Sarajevu. Mirnesa, dobrodošli. Hvala. Što za vas osobno znači izreka jezici su prozor u svijet? Za mene kao menadžercu škole za strane jezike Poliglot, to znači nekako, jednostavno mislim da jezici jesu prozor u svijet. Da bi vi otišla bilo kakvo putovanje, bilo kakav studij, bilo šta, mislim da bez jezika ne možete. Tako da samim tim jezik mi je nekako prioritet za prozor u svijet, da vidite i svijet i naravno i sve ostalo što je vezano za jezik. Što biste rekli, koji su najbolji načini učenja stranih jezika? Pa ja bi uvijek odabrala kurseve jezika, ne lično zato što ja radim jel, u školi za strane jezike, nego jednostavno tu se razvijaju sve vještine jezičke, od gramatičkog dijela pisanja, čitanja, apsolutno ono sve što je vezano i naravno neki dodatni materijali. Da li smatrate da je neophodno boraviti u nekoj državi ili na nekom određenom jezičnom području da bi se savladao jezik? Mislim da nije, ali to je naš neki mit ljudi koji ovdje žive da ipak moraju biti u nekoj zemlji da bi naučili jezik. Ja mislim da to nije, da može se naučiti na našem području, a svakako za neko napredovanje da to može biti jako kvalitetno, da se usavrši baš jezik u pravom smislu, ali mislim da to nije. To je za mene lično, po mom iskustvu, neki mit više. A može li se do kraja istražiti, shvatiti kultura nekog određenog naroda bez da se poznaje njihov jezik? E, to mislim da ne može, ipak mora. Mora se poznavati jezik bez obzira u koju god državu da idete, mislim da je okej da poznajete jezik. Bilo to turistički ili bilo kako i onda samim tim interesuje vas u državi u kojoj ste došli, interesuje vas i kultura i sve i samim tim informisat ćete se na jeziku onom u koju ste državu došli. Po vašem mišljenju, može li svako naučiti strane jezike? Često čujemo od ljudi da su prestari za učenje novih jezika. Može li čovjek zaista biti prestar za učenje jezika? Mislim da nijedan čovjek ne može biti prestar za učenje jezika, ali isto tako smatram da mora svaki čovjek bez obzira na uzrast imati volju i želju za učenjem. Znači neki osobni motiv koji ga pokreće da savlada neku određenu vještinu pa i jezik. Da, upravo tako. Mislim da mora imati samo jedan motiv i onda da nema nikakav problem, da nema nikakva barijera što se tiče godina. Spomenuli ste ranije kad smo nas dvije razgovarale da imate već 20 godina iskustva rada u školi stranih jezika. Koji se trenutno jezici najviše traže za učenje i koji traži? Kakve su potrebe i motivacija onih koji dolaze u vašu školu stranih jezika? Stalno se tržište mijenja, naravno, sad je neka opcija da je njemački jako popularan jezik i najtraženiji jezik, možemo to reći u našoj školi, zaista veliki interes, samim tim što je veliki odlazak naših ovdje stanovnika
u Njemačku i samim tim je njemački. Uvijek mi imamo aktuelni engleski koji naravno kandidati uče, ali sad trenutno samo njemački je onako wow. Ja ću vam reći jednu anegdotu, kad sam ja tek počela raditi, to meni sada moje profesorce ne vjeruju, ali onako jako je simpatično. Imali smo 8 grupa španskog jezika. Ja sada to kada kažem na sastanku, oni ne mogu da vjeruju. Tako da mi u suštini pratimo tržište, ono što je aktuelno. Nekom je potreba, a nekom je naravno jel lijep italijanski jezik, pa uči italijanski. Tako da, eto, čisto onako da vam napomenem da nije baš uvijek bilo tržište samo njemački i aktuelno ovako kao sada. Osim njemačkog, koje još jezike ljudi dolaze učiti? Uče jako dosta italijanski i to mi je jako drago jer ja nekako sam vezana za taj jezik. Uče engleski naravno, imamo također kurseve turskog jezika, francuskog, jer imamo jako puno stranaca koji imaju jednostavno kulturu u zemlju u koju dođe, u kojoj borave, žele da nauče bar osnove tog jezika. Tako da imamo jako puno i stranaca koji uče jezike sa naših područja. Zahtjevi su određeni, različiti su, neko kaže čisto bosanski, neko hrvatski, neko srpski, ali eto, mi ispunjavamo želje, naravno, naših polaznika kako žele. Što preporučujete ljudima koji su tek počeli učiti neki novi jezik, a željeli bi brzo napredovati u njemu? Pa ja uvijek kandidatima kažem, bez obzira na kurs, da jezik koji se uči trenutno, da moraju stalno slušati taj jezik. Šta to znači u konačnici? To znači, vi imate slobodno vrijeme, vozite se u automobilu, imate slobodno vrijeme za trening, bilo kakvo slobodno vrijeme, vi pustite taj jezik, čisto onako da je taj jezik vama ulazi polako, što mi kažemo žargonski, u glavu. I onda kurs samo dođe nešto što će ići dalje napredak. Gramatički dio je zadužen kurs, ovaj dio pisanje, čitanje, ali jednostavno da bi vi ostvarili određenu komunikaciju, zaista morate stalno da slušate taj jezik koji učite ukoliko želite baš da napredujete. Isto tako i mi u toku kursa jako puno materijala koji prije nije bio aktuelan, sada imaju kandidate na raspolaganju. Bez obzira na kurs, oni apsolutno lekcijski dobiju obrađene sve lekcije putem e-maila, to prije nije bilo aktuelno. Sve je olakšano sad u ovom momentu za učenje jezika. Samo je do kandidata koliko želi, tako da postoji naravno i internet učenja jezika. Sve što je aktuelno za taj jezik koji kandidat uči u tom momentu, mislim da je korisno, da ne može nikako biti nekorisno, ali je jako bitno učiti u grupama. Kroz moje iskustvo zaista se pokazalo kandidati koji su učili individualno da imali su taj težak vremenski period komunikacije, jer profesor ipak u grupi ispravlja kandidate, pa na osnovu ispravljanja vi ustanovite neke greške i samim tim vi to nećete ponoviti. Tako da mislim da ipak grupno učenje jezika bilo kojeg bolja opcija nego individualno da sami učite. A preslušavanje svakako, bilo kakva opcija na internetu, je super pomagalo za učenje jezika. Do unazad, recimo 10-15 godina, nije bilo neuobičajeno čuti da neko ne zna engleski jezik, da neko ne priča nijedan drugi jezik osim svog maternjeg. Smatrate li da je stvar opće kulture poznavati dodatni jezik ili možda čak na neki način osnovne pismenosti? Ja smatram da je bar jedan jezik dovoljan za bilo kakvu pismenost u svijetu. I isto tako očekujem naravno i da ljudi koji ovdje kod nas stanuju poznaju naš jezik. Na kome je odgovornost ta da se djeca, nove generacije i ljudi općenito osvijeste o važnosti poznavanja stranih jezika? Pa nekako ja mislim da je najveća odgovornost našeg školstva. Ali po mom iskustvu taj segment je jako, jako loš. Dolaze nam generacije koje su naučile na igricama gdje ne znaju pravilno da komuniciraju na datom jeziku koji uče. Evo, engleski imaju svi u školama i zaista kad se djeca kod nas testiraju zaista bude loš nivo znanja. To su kandidati, vi gdje imate dijete gdje je roditelj temelj naravno stavio kroz kurseve, kroz sve, dijete super zna engleski jezik. Dijete koje je učilo preko igrica, to je dijete koje ne zna gramatički segment i u školi nije uradio na dogradnju. Iako vidim u zadnje vrijeme stalno nam se roditelj žali da zaista jezika nema u školi, da se ukida i da im se stalno mijenjaju nastavnici. U jednoj školskoj godini promijene po 4 nastavnika. Tako da mislim da sistemski više puta sedmično moraju biti jezici u školi, bez obzira koji jezik, i da naravno moraju biti adekvatni
profesor za taj jezik, a to sad u zadnje vrijeme čujem jako, jako loše iskustva, nažalost ću reći. Koliko je važno mijenjati metodiku rada kroz godine koje, evo, vi 20 godina vodite jednu školu stranih jezika, da li se išta promijenilo u odnosu na to na koji način se radilo prije 20 godina i danas? Da, mislim samo da je sad u ovom vremenu olakšano, a metodiku rada nismo mijenjali zato što smo mi nekako, ja ću reći, specifičan, mislim, narod koji naučio, reći ćemo, postarinski. Sve da se napiše, sve da se objasni, ne vole nikako odmah situaciju gdje je samo jednojezični kurs tipa njemački uči njemačko-njemački, to je nemoguće. Jako loš gramatički segment našeg jezika je zastupljen također, gdje naš profesor uvijek njima objasne sve prvo na našem jeziku, pa onda na tom jeziku. Tako da, što se tiče metodike, reći ću da je ona nekako prevaziđena, starinska, koja u ovom trenutku samo odgovara našim kandidatima, što je i razumljivo, ali što se tiče drugih olakšanja, došla su mnoga olakšanja gdje profesor više ne mora pisati na tabli, ne mora na to trošiti vrijeme, nego im je to vrijeme ostavljeno za njihovu komunikaciju. I samim tim odmah napreduju, čim ne moraju nešto prepisivati s tabli, oni napreduju jeziku dosta bolje nego prije 20 godina. Evo, za sami kraj, možda da nam kažete kao neki zaključak, da pozovete ljude, ohrabrite na neki način da se pridruže vama ili bilo kojoj drugoj školi stranih jezika, ili da odaberu svoj način na koji će ih učiti, ali da ih uče. Mislim da nijedan kandidat nije star za učenje jezika i mislim da svako sebi treba dati priliku da uči bilo koji strani jezik. Ja kažem osnovno engleski, ali nije engleski, zavisi kakva je vaša ljubav, i zaista trebaju da svi govori danas bar jedan strani jezik, bez obzira na dom. A mladi, naravno, da se educiraju i da uče što više jezika, jer nam je svijet toliko dostupan, toliko je sve blizu, da mislim da nam je to jedini ulaz nekako u sve ovo nakon ovih svih dešavanja koja su nam se prije desila. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu i na tome što ste bili voljni s nama podijeliti neke specifičnosti vašeg posla i rada. Nema na čemu, hvala vama što ste nas pozvali. Također pozivam sve kandidate, ukoliko su zainteresovani, da nam se jave, da posjeti našu web stranicu www.poliglot.ba, škola za strane jezike, na prepoznatljivom mjestu, obala Kulna Bana 24 na prvom spratu. Dragi slušatelji, bio je to razgovor s menadžericom škole stranih jezika Poliglot u Sarajevu, Mirnesom Džinović, a u nastavku poslušajte nekoliko zanimljivosti. Zanimljivosti i vijesti. Danas se u svijetu govori oko 7000 jezika, a država koja trenutno ima najveći broj različitih jezika u upotrebi je Papua Nova Gvineja, u kojoj se govori njih 840. Na drugom mjestu je Indonezija s preko 700 jezika, a treća Nigerija s preko 530 jezika u upotrebi. Od svih svjetskih jezika, najdužu abecedu ima kmerski jezik, nacionalni jezik Kambodže, koja se sastoji od 74 slova. S druge strane, jezik Rotokas, kojim govori dio ljudi u Papua Novoj Gvineji, ima najkraću abecedu sa svega 12 slova. Jeste li se ikada zapitali koji je najbrži jezik na svijetu? Brzina jezika mjeri se izgovorenim slogovima u sekundi ili minuti. Po ovim mjerenjima, najbrži svjetski jezik je japanski, dok suprotnu stranu ljestvice, kao dva najsporija govorna jezika, zauzimaju mandarinski i njemački. Književnik Shakespeare je izmislio čak 1700 novih riječi koje su uvedene u engleski riječnik. Pišući svoja djela, nove riječi je stvarao različitim kombinacijama riječi, stvaranjem glagola od imenica i drugim tehnikama, a neke od onih za čiji nastanak na engleskom jeziku je on zaslužan su riječi trač, bandit i usamljenost. Najprevođenija knjiga na svijetu je Biblija. Kompletna Biblija je prevedena na 683 različita jezika, a neki njeni dijelovi su prevedeni na čak više od 3000 jezika. Druga knjiga u svijetu po broju prevođena je Pinokio, a autorica koja zauzima prvo mjesto u svijetu po broju prevedenih dijela na strane jezike jeste britanska spisateljica kriminalističkih romana Agatha Christie.
Nadamo se da su vas predstavljene zanimljivosti zabavile, a možda vas i potakle na razmišljanje i stvorile vam nova pitanja na koje ćete sami potražiti odgovore. No prije nego odlutate svojim mislima, poslušajte rubriku Govoreći otvoreno, autora Frajanka Čure, u kojoj ovoga puta s vama dijeli svoja razmišljanja o srednjovjekovnim gradovima u Bosni i Hercegovini. Govoreći otvoreno. Današnja Bosna i Hercegovina nije samo posebna, nego i vrlo složena država u kojoj su dominantna tri književna jezika, tri naroda, tri vjere, tri povijesti, tri. Razumljivo je da je kao takva puna kontradiktornosti, uzimajući u obzir još i činjenicu da je život od rođenja nije mazio. Stoljećima su je gazile osvajačke čizme i isto toliko godina su samo od nje otimale. Međutim, ostajala je uvijek svoja, jer se nikad nije predavala, nego prkosila teškoćama. Njezin prkos nije samo od sna, kako zapisa Mak Dizdar, nego i od konstantnih političkih gluparija koje su često, a posebno danas, generirale društveno beznađe. Prkosi ona nebrizi, zapuštanju i zatvaranju njezinih muzeja i spomenika kulture, a posebno prkosi neprirodnom, gotovo infantilnom, svojatanju njezinih povijesnih više obrisa nego tragova. Ne dopušta bilo komu da joj diktira povijest, jer tada postane, da prostiš i posna i bosa, ne samo prkosna nego i alergična, pa nekad jače, a nekad slabije, iskiše mnoge konstruirane povijesne alergene kao prašinu koja joj se baca u oči. Zato je nužno da ne montiramo, nego s dubokim poštovanjem izučavamo i prihvaćamo svoju kamenom ispisanu prošlost, kako bismo lakše razumjeli našu kompleksnu sadašnjost i zajedno gradili bolju budućnost. Ostaci naših srednjovjekovnih gradova nisu puke hrpe bezličnoga kamenja koje, nažalost, najčešće grli i izučavaju korov, drač i živica, nego su svojevrsna kazališta povijesti njezinih mijena, čiju dramu i zaplete vješto oko, oslobođeno predrasuda, može još uvijek odgledati čak i u malobrojnim i razbacanim kamenim fragmentima njihovih nekoć blistavih kulisa i dasaka. Oni su bili nekad davno suvereni simboli moći, snage i prestiža i kao takvi su uokvirili sliku određenog društveno-političkog konteksta burne višestoljetne bosansko-hercegovačke povijesti. Bez obzira na sustavnu nebrigu društva i vlasti oko očuvanja njegovanja svoje povijesne baštine, ostaci bosansko-hercegovačkih srednjovjekovnih gradova i utvrda još uvijek prkosno stoje kao podsjetnici njezinih teških vremena i dubokih rana, ali i njezina suvereniteta, moći i sjaja. Kao takvi još uvijek u nama mogu izazvati imaginaciju na vrijeme kad čast, viteštvo, ljubav prema domovini, hrabrost i odanost nisu bili puki kockarski ulozi u društveno-političkim igricama, nego vrijednosti zbog kojih se časno živjelo i onda kada je trebalo umiralo. Govoreći otvoreno. Bila je to rubrika Govoreći otvoreno, autora Frajanka Čure, a u narednim minutama poslušajte našu ovotjednu preporuku za čitanje. Zadovoljstvo nam je predstaviti vam. Preporučujem. U okviru preporuke dana ovoga puta najavljujemo novo izdanje koje Franjevački medijski centar Svjetlo riječi za vas priprema. Radi se o prijevodu knjige Franjevci među svojim pukom, kratka povijest Bosne Srebrene, Fra Anđelka Baruna, na engleski jezik. Sa željom da ovaj zapis o bogatoj prošlosti, kulturi i baštini Bosne i Hercegovine stigne do čitatelja drugih govornih područja, te na taj način stvori prozor svijetu za pogled u našu zemlju, Svjetlo riječi ovu vrijednu knjigu prevodi na engleski.
Knjiga Franjevci među svojim pukom, kratka povijest Bosne Srebrene Franđelka Baruna na engleskom jeziku, će uskoro biti dostupna za sve zainteresirane, a u međuvremenu njenu verziju na hrvatskom jeziku, ako već do sada niste pročitali, možete naručiti putem naše web knjižare knjizara.svjetlorijeci.ba ili kupiti u knjižarama u Livnu i Vitezu te u Sarajevu na adresi Zagrebačka 18 ili je naručiti pozivom na broj telefona 033 726 200 ili e-mailom na prodaja@svjetlorijeci.ba. Dragi slušatelji, našu današnju emisiju privodimo kraju. Do narednog tjedna srdačno vas pozdravljam iz studija Franjevačkog medijskog centra Svjetlo riječi. Goodbye. Auf Wiedersehen. Au revoir. Adios. Zaijian. Ete logu. Favil. Nakemin. Heido. Viszontlátásra. Naschledanou. Hoščakal. Sayonara. La revedere. Lakon. Emisiju vodila i uredila Ivana Pekušić. Produkcija Franjevački medijski centar Svjetlo riječi, Sarajevo. Emisija Svjetlo riječi. Vjera, društvo, kultura. Svjetlo riječi.